Svako od nas nekad posegne za hranom i kad nije gladan, ali nemamo potrebu da to radimo često. Ukoliko se ponavlja svakodnevno, kompulsivno i bez kontrole, onda je u pitanju poremećaj u ishrani, to jest emocionalno prejedanje. Ono se ne zasniva na fizičkom osjećaju gladi, već na potrebi da se ublaži emotivna bol ili ispuni praznina koju osjećamo. Jako rano kod bebe se stvara osjećaj prijatnosti, neprijatnosti. Sigurnost je povezana sa tim osjećanjem prijatnosti. I onda se mi osjećamo jako udobno kad se najedemo, prosto smo sigurni i onda dalje možemo da funkcionišemo. Kod osobe koja je uznemirena i koja nije zadovoljna, koja je ili uplašena ili prosto je nesigurna, onda ta hrana nadomeštava sve te neke negativne osjećaje, jer sa hranom ide i taj osjećaj prijatnosti. Taj osjećaj prijatnosti koji na nas deluje umirujuće može prouzrokovati brojne probleme, između ostalog i zdravstvene. Posljedice po zdravlje upravo mogu biti povećana telesna težina, što će uzrokovati zatim nastanak, na primjer, za razvoj srčanih bolesti ili za razvoj dijabetesa tipa 2. Također, osoba koja se emocionalno prejeda može doći upravo do probava do problema sa nadimanjem, problema sa smetnjom organa za varenje. Ono što je negdje najgori slučaj, a to je da može doći do problema i do razvoja poremećaja u ishrani, kao što su, na primjer, bulimija ili, na primjer, kompulzivno prejedanje. Psiholozi kažu da je emocionalno prejedanje zastupljeno jednako u svim uzrastima. Tinejdžeri su skloni tim promjenama raspoloženja, pa su skloni da se osjećaju nesigurno, ali i kod starijih svaka neka situacija ili prosto navika da se tako rešavaju problemi. Ma briga me, ja ću se najesti pa će mi sve biti bolje. Uvijek je važno obratiti se stručnjacima, pa na primjer rad sa psihoterapeutom, također rad sa nutricionistom što se tiče promjena u ishrani, zaista je važna i podrška grupe, odnosno da se osoba nađe u okolini ljudi koji su to isto prošli, također opet je važna i podrška porodice, također i bližnjih ljudi, ali ono također što je još bitno to je da osoba zaista shvati na prvom mjestu da ima problem. Prema mišljenju stručnjaka, efikasna rješenja su i da zadate sebi da dnevno popijete 3 do 4 litre vode, kao i da prošetate 10 minuta čim osjetite potrebu za nekom namirnicom.